Prije nego što je na svoju kuću u zagrebačkom Brestju stavio solarne kolektore, Admir Sarunović dobro je izračunao koliko će na taj način uštedjeti. Protekle 4 godine, zahvaljujući energiji sunca, u džep je stavio nekoliko desetaka tisuća kuna. Cijelo ljeto imamo toplu vodu i nismo ovisni o nikakvom energentu osim sunca, a ušteda je kroz vrijeme, normalno. Sustav inače košta, isto kao i sve drugo, da se razumijemo, ali kroz vrijeme se isplati. Koliko ste uložili? Pa uložili smo cirka 70 tisuća kuna. Sustav je, kaže, kvalitetan i zahvaljujući sve većem broju sunčanih sati, u proteklih 6 mjeseci vodu nije morao dogrijavati strujom, plinom ili loživim uljem. Solarni sustav vode koji je znači povezan sa ovim bojlerom, puferom i sa 4 kolektora, vodi se putem znači ovih cijevi. I 4 kolektora podrazumijeva bojler od 400 litara, znači on podržava tu količinu vode i to je za cirka negdje 200 kvadrata kućanstva. Iako nije riječ o malom iznosu, tu je investiciju ušao samostalno. Nisam se vratio fondu, zbog toga je jednostavno sve to papirologija i kompletna procedura jako dugo traje i nikad kraja. Kako da vam to kažem, jednostavno ne vjerujem više u sustav. Da sustav ipak nije tako kompliciran, uvjeravaju nas u Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. On već nekoliko godina novčano stimulira građane za ugradnju solarnih kolektora. Građani sve više ulaze u takve investicije jer su ulaganje u solarni kolektor isplati za 3 do 4 godine. Dakle, vama je nakon 3 do 4 godine ulaganje besplatno s time što u taj projekt koji je po domaćinstvu otprilike košta oko 80 tisuća kuna, fond daje participaciju 31 tisuću kuna. Kod ugradnje solarnih kolektora u unutrašnjosti ili u priobalju, participacija fonda po kućanstvu iznosi 12 tisuća kuna. Fond novac ne daje izravno građanima, već tijelima lokalne samouprave. Oni onda raspisuju natječaj na koji se javljaju građani. Sve do rujna otvoren je natječaj u Zadru. S obzirom da smo mi na području gdje je doista velika instalacija, možda poslije Hvara i ovog južnog dijela Hrvatske je najveća instalacija na našem području, prepoznali ovaj projekt i uključili se sa sufinanciranjem i to u iznosu od maksimalno 10 tisuća kuna po projektu. Sufinancirat ćemo dakle, 30 kućanstava za ugradnju solarnih ploča. Što se otoka tiče, besplatno se dobiva ukapljeni naftni plin. I dok u fondu tvrde kako su u protekle 2 godine realizirali 60 projekata, u Zadru kažu da na njihovu području nije bilo zainteresiranih. Nažalost, u prošloj godini nismo realizirali niti jedan natječaj na našem području, što samo ukazuje na to da je potrebna dokumentacija, uvjetno rečeno presložena, prekomplicirana. Bez obzira na složenu dokumentaciju, broj zainteresiranih za korištenje energije sunca iz godine u godinu raste. No za razliku od primjerice Njemačke, koja ima mnogo manje sunčeva zračenja od Hrvatske, a zauzima gotovo vodeću poziciju u proizvodnji solarne energije među europskim zemljama, zanimanje kod nas je zanemarivo. Procjenjuje se da je u Hrvatskoj kolektorima pokriveno oko 15 tisuća četvornih metara. Optimisti kažu da kada bi samo 3% našeg teritorija bilo pokriveno ovim proizvodom budućnosti, dobili bismo 8 puta više energije nego što iznosi ukupna hrvatska potrošnja.